različite situacije. Obaveštenje o trovanju pacova i miševa. A gdje to je broj? Evo ga ovdje broj. Dole. Ovaj broj smo zvali ovdje. To je za centar za kontrolu trgovanja. Dobro, ajde, sad vas snimam. Ajde. Ok, ajde, gdje idemo? I dobrodošli su svi u part 4. U part 1 smo istražili ovo. Part 2 ovo. Part 3 ovo. Dobro, nismo ulazili unutra, ali... Snimali smo. Otprilike. I... Ovdje istražujemo kuća cigara. Sada idemo ponovno u part 3 i ovdje staje jedan deda. Mi ćemo sada da idemo što ovdje ima. Ovdje se ništa ne više. Malo ima neki krevet. Neka velika fotelja, ali baš pobačno. Ovdje su zavetne stikere za novu godinu, iako je odavno prošla. I otprilike je to to. Završili smo ovo istraživanje. Završili smo ovo istraživanje i vidimo se u sljedećem videu.